Dobar vam dan i dobrodošli u vijesti. Špica turističke sezone znači i pojačan promet dijelom autoceste koji prolazi kroz Brodsko-posavsku županiju. Posla je zato proteklog vikenda bilo i za policiju. Na autocesti ponovno krađe iz automobila, vožnja u suprotnom smjeru te prebrza vožnja. Policija je naime zabilježila dva slučaja krađe novčanika i torbica iz automobila. Uz krađe na autocesti zabilježena i vožnja u krivom smjeru, a osobni automobil BMW švicarskih registracijskih oznaka kretao se kolničkom trakom namijenjenom za vozila iz suprotnog smjera. I na autocesti kod Oprisavaca bilo je posla za policiju. Uhvaćeno je dvoje državljana Makedonije kako upravljaju osobnim automobilima Toyota i Audi, krećući se brzinom od 215 km na sat. 21-godišnjak upravlja osobnim automobilom Toyota, krećući se brzinom od 215 km na sat. Isto tako u isto vrijeme osobnim automobilom Audi upravljala je 20-godišnjakinja, također se krećući istom brzinom. Iako je na autocesti prometnim znakom brzina ograničena na 130 km na sat. Na popisu objekata pod zaštitom Ministarstva kulture koja su dobila sredstva za obnovu i sanaciju nalazi se i Radnički dom u Slavonskom Brodu. Riječ je o objektu starom više od 100 godina. U povodu 100. godišnjice 2012. godine uz pomoć ministarstva obnovljeno je pročelje objekta. U 2014. također uz pomoć 250.000 kuna Ministarstva kulture krenulo se u temeljitu obnovu unutrašnjosti objekta. Trenutno se radi djelomična zamjena dotrajale stolarije, a nakon toga zamijenit će se rasvjetna tijela te obnoviti stropovi. Sve kompletno radove smo preusmjerili u smislu uštede u potrošnji goriva za grijanje, jer to nam je i najveća stavka i, rekao bih, najbolnija točka u življenju u ovim prostorima. Znamo da su prostori Radničkog doma i prije ove malo cjelovitije obnove bili vrlo primjereni i jedni od najkvalitetniji u našem gradu. Kad ovo završimo, ove godine prvu fazu, nadamo se do godine zahvate i na grijanju i parketima, siguran sam da će ovo biti i dalje jedan od primjerenih i najkvalitetnijih prostora u našem gradu. Tvrđavski trg u Slavonskom Brodu sinoć je dobio svoj prvi land art u povijesti. Autor kreacije u travi je Zoran Čečavac, a idejni začetnik projekta multimedijalni umjetnik Ivan Šeremet. Uz pomoć šišača trave i zahvaljujući dugogodišnjem iskustvu rada u gradskom komunalnom poduzeću, Čečavac je izradio land art i to kao omaž Branku Ružiću. Ovaj se način izvedbe naziva land art, ali ako kažete crtanje strojem za košenje trave, nećete ništa pogriješiti. Uz, kako bih rekao, primjerenu ozbiljnost za realizaciju ovog malog projekta, on sadrži i dozu ironije, što smatram da je vrlo važno za opstojnost umjetnosti u vremenu u kojem živimo. Dakle, nismo se usredotočili na ontološke odrednice. O tome bi vam Zoran mogao pričati. U ovom slučaju to bi bilo kad je najbolje kositi, kad je trava ono ujutro, navečer, koje vrijeme, o gabaritima, o kapacitetima, o mogućnostima stroja, no mene je više ovdje zanimalo, budući živimo u postmoderno vrijeme, više me zanima jedna sociološka i psihološka priroda događanja.
Proteklog vikenda počeo je županijski nogometni kup. U prvom kolu odigrano je ukupno 18 susreta, a nastupili su članovi drugih i trećih županijskih liga. Od rezultata izdvajamo 4-2 pobjedu Slavonca u Slavonskom Kobašu nad imenjakom iz Brodskog Stupnika. MV Kroacija je s 2-1 bila bolja od Posavca iz Kanjiže. Budenka Kolonija je istim rezultatom slavila u Pocrkavlju. Graničar iz Klakara prošao je dalje s 2-0 pobjedom u Vranovcima. Isti rezultat bio je u dvoboju susreta u kojem je Slavonac iz Gornje Bebrine slavio nad Mladosti iz Donje Bebrine. Najviše neizvjesnosti bilo je u Kupini gdje je domaći Posavac nakon penala slavio s 11-10. U 90 minuta bilo je 4-4. Najmanje neizvjesnosti pak bilo je u Slavonskom Šamcu gdje je graničar sa 10-0 sladao Kunu iz Jaruga. Tri utakmice ovog kola su otkazane, dok će se dvoboj između Omladinca iz Ciglenika i Mladosti iz Malina odigrati u petak 15. kolovoza. Drugo kolo u kojem se uključuju županijski prvoligaši na rasporedu je 2 dana kasnije. Do kraja dana očekuje nas sunčano i vruće vrijeme, vjetar unutrašnjosti povremeno slab, najviša dnevna temperatura zraka od 29 do 32 Celzijeva stupnja. Toliko vijestima, hvala što ste bili s nama.